nama je predsjednik Mosta Božo Petrov. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Vi ste potpisali ovaj prijedlog SDP-a za raspuštanjem Sabora. Međutim, sad koliko ova cijela rasprava je imala smisla s obzirom na sve što se moglo čuti u tih 14 sati, je li taj neki cilj postignut, odnosno je li vas s druge strane HDZ iznenadio načinom na koji on se postavio u cijeloj toj priči? Kaže danas gospodin Mažar, zbili smo redovi, ostavili smo oporbu u čudu, kako smo se dobro pripremili za raspravu. Zanimljivi su mi komentari. Znate, kada netko iznuđeni potez pokušava predstaviti kao genijalan potez. Dakle, u nedostatku argumenata, jedino što vi možete napraviti je druge nadjačati brojem ili galamom ili vrijeđanjem ili obezvrijeđivanjem. I to je ono što je napravio HDZ. Ali ja bih volio da onda čisto razumijemo da se oni nisu bavili argumentima, jer na argumente nemaju odgovore, nego su se bavili vrijeđanjem, obezvrijeđivanjem rasprave i cijelu raspravu oni su usmjerili u nešto bezvrijedno van konteksta, na ad hominem razini. I to je ono, ja se s vama slažem, ta rasprava jučer nije bila rasprava o razlozima zašto se Sabor treba raspustiti i zašto ova vlada nije napravila državu, a imala je priliku napraviti državu po mjeri apsolutno svakog čovjeka. Nego ju je 4 godine, nažalost, gradila da ona odgovara pojedincima koji imaju člansku iskaznicu, koji imaju interesa od strane vlade. Dobro, premijer bi rekao, to je trebala danas biti rasprava. Danas je za 240.000 ljudi u državnim javnim službama povećana plaća od 1. travnja će ti ljudi vidjeti na svojim izračunima, na svojim tekućim računima to povećanje koje je prilično pozamašno kada se pogleda ukupna masa tog novca. Da. Koliko je točno su narasli troškovi života apsolutno svakog tog građanina u zadnje 2 godine. Samo zadnje 2 godine. Prvo, kada se zadnji put podizala plaća? To je moje prvo pitanje. Raste stalno, kaže. Mene zanima kolika je plaća bila prije 10 godina, koji su troškovi života, i onda dobijete kupovnu moć. Što čovjek može kupiti sa tim novcem koji dobije za svoju plaću? A što može danas kupiti s novcem od svoje plaće? To je kupovna moć. Dakle, ako su vama troškovi života samo zadnje 2 godine narasli za 50%, a on podigao plaću za 20%, to znači da vi, bez obzira na povećanje te plaće, živite opet lošije nego prije 2 godine. Dakle, može se netko hvaliti. Znači, svako podizanje plaće je dobro, ali ja ne volim ta pretjerivanja, mi smo podigli plaće, ljudi će živjeti bolje. To je laž. Prvi dio rečenice mi smo podigli plaće, istina. Drugi dio rečenice, ljudi će živjeti bolje, je laž. Zašto? Zato što je trošak života narastao puno više nego što će oni podignuti plaće. I ljudi će moći i dalje, bez obzira na povećanje, kupiti manje nego što su mogli kupiti prije 2 godine. Pa nećemo se zafrkavati, vi kada odete danas u trgovinu, ono što ste mogli prije kupiti za 1000 kuna ili danas 130 eura i mogli ste možda imati relativno puna kolica, vi danas možete ponijeti 1 do 2 kesice iz nekog trgovačkog centra. I to je realnost. I ono što ćete vi podignuti plaće za 50 eura, 60 eura, što ćete vi točno to hvale vrijedno napraviti tim istim ljudima? A je li se moglo više? Moglo se više. A znate zašto? Državni prihod je se uduplao od 2016. Država je 2016. zarađivala ili u svojoj blagajni je dobivala 15 milijardi eura, danas dobiva 30 milijardi eura. Ako je državi duplo bolje, zašto nije duplo bolje građanima? Čiji su to novci sletili u državnu blagajnu? I na koji način? Znate kako? Tako da država nije kontrolirala cijene, cijene su otišle u nebesa, apsolutno svaki čovjek je to osjetio na svojim leđima i na svom vratu i plaćao puno skuplje, a oni su ubirali PDV. I zato se njima... Ići s druge strane, evo, ići će novi paket mjera, vjerojatno, iako je... Nemojte o paketu mjera, amo biti... Moramo staviti nego sve u relaciji, znači... Ne možemo staviti u relaciju. Ja ne volim...
Ja ne volim da me netko pokušava prikazati da ja živim u zemlji gdje teče med i mlijeko i gdje netko kaže da pomaže umirovljenicima na način da im da jednokratnu pomoć. Ne treba umirovljenicima pomoć svake godine ili svake prestupne godine, svakih jednom u 12 mjeseci. Ako oni plaćaju svaki mjesec veće troškove života, onda njima treba dati veću mirovinu svaki mjesec, a neko, svako 12 mjeseci jedan put. Pa ne raste njima troškovi života jednom u godini dana, pa se onda vrate u normalu. Dakle, ako je on prepoznao potrebu da se umirovljenicima da više, pa on sam onda kaže svojim postupkom, umirovljenici nemaju dodatno za život, ali im ne želi riješiti njihove životne potrebe onako kako je to pošteno i ispravno, a to je da poveća plaće, nego ja ću vas umiriti pred izbore, evo vama pa malo živite još od ovoga jada mjesec, dva dana. Dakle, nemojmo pretvarati nešto što je socijalna pomoć u nešto što je izvanredno postignuće. To nije izvanredno postignuće. Mi smatramo da umirovljenicima, pogotovo onima koji imaju najniže mirovine, se trebaju mirovine pojačati, povećati onoliko koliko je rasla inflacija. Na koji način? Pa preko onih novaca koji su ti isti umirovljenici uplatili u državnu blagajnu, kroz PDV i veće cijene. Na taj način. Vrlo jednostavno. Druga stvar, ono što treba napraviti, ako ćemo već od mjera, ono što treba napraviti, treba smanjiti porez na dohodak. Jer se time povećati plać samih zaposlenika, pa će onda imati mogućnost pristojnog života. Treba također smanjiti dobiti. Kad vi meni kažete da, ali onda neće biti novca u blagajni, netočno. Ono što je sva ekonomija ovoga svijeta, sva istraživanja pokazali u svijetu, da što više smanjujete poreze, to više raste blagostanje, jer povećavate poreznu bazu. Manje je sive ekonomije. Treća stvar od koje možete namaknuti novac, pa da krenete se obračunavati konačno sa korupcijom. Pa po procjenama Europske komisije 10 milijardi eura godišnje u Hrvatskoj se provuče kroz korupciju. 10 milijardi eura. A samo zamislite koliko biste toga mogli učiniti za obrazovanje, za zaposlene, za obitelji, za umirovljenike. 10 milijardi. A oni se prema državi ponašaju kao da je njihova prčija. To je moje, ja sam na vlasti, ja ću. Mene ne interesira me, tako oni razmišljaju, da njih ne interesira je li netko koga oni stavljaju na mjesto glavne državne tajnije, glavne državne tvrtke, netko ko je kriminalac, netko tko je sklon koruptivnim radnjama, neka je njihov. Za mene to nije normalna politika. Dakle, ako vi imenujete osobu na čelo HEP-a, onda ta osoba svojim ponašanjem, svojim djelovanjem, svojim riječima, svojom sposobnošću, svojom strukom, treba raditi u korist svih građana, a ne graditi bespravne vile. I to na način da još dodatno iskorištava svoj položaj. Mene zanima kako je struja došla do te vile, a on je bio na čelu HEP-a. I nije ga htio maknuti. Dobro, skoro godinu dana. Kaže premijer, dakle, postoji niz načina kako ćete vi povećati državnu blagajnu, a ljudima pomoći. Bojim se da ovima koji su danas upravljaju Hrvatskom, to jednostavno nije u interesu. A znate zašto? Činjenica je da kad ljude učinite financijski neovisnima, da imaju novaca za pristojni život, oni nisu vama ovisni, oni vas ne moraju slušati. Dok god vi njih držite na uskome lancu, tako se HDZ ponaša, oni moraju prositi i moliti za 1 euro. To je problem. To je ono što trenutno radi sadašnja vlast. Ali postoje rješenja. Kaže premijer da će cijela kampanja se svest na istine laži i na ono da, što će ono što građani... Je problem, ono što je problem kada smo kod istine i laži. Znate kako ćete utvrditi istinu ili laž? Argumentima. Koji su točno argumente jučer iznijeli u Hrvatskom saboru, osim što su vrijeđali? Koji su točno argumente izveli? Dakle, ono što je bitno i zbog čega se tražilo raspuštanje Hrvatskog sabora je korupcija u državi. Krađa, lopovluk u državi. Biranje onakvog glavnog državnog odvjetnika sa svim njegovim mogućim repovima. Mene zanima koliko puta su oni ustali argumentima dokazali da oni ne kradu. Niti jednom.
nažalost uopće priča, oni su to sveli na takvu, na takvo vrijeđanje na osobnoj razini. Da tu nije bilo priča niti o korupciji. Oni su se međusobno optuživali tko je veći komunist. Kad kažete oni kao desni i lijevi? Desni i lijevi. Jedni su optuživali druge da su pjevali od tri glava Vardara čega god, a ovi su njih optuživali da su promijenili kapute 90. pa njih 90 tisuća komunista završilo u HDZ-u. Dobro, ali o onome o čemu stvarno tišti, probleme o kojima, koje tište svakog hrvatskog građana, o tome se nije govorilo. Znate zašto? Zato što je tako usmjerena priča. Znate ko usmjerava priču? Onaj ko predsjedava Hrvatskim saborom. On je taj koji može preko poslovnika definirati kakav će način rasprave biti, hoće li se netko držati teme ili se neće držati teme i hoće li dopustiti vrijeđanje ili neće dopustiti vrijeđanje. On je napravio da onakva priča i onakva dobro, debata bude. Gospodin Jandroković u startu rekao činjenica. Da ima, dao je nekakvu određenu očito slobodu. Da zato što im odgovara. Da. On je to napravio jer im odgovara. Jer njima ne odgovara kad ih vi svedete na razinu argumenata. Jer oni nemaju argumenata za lopovluk koji se događa u državi. Onda nećemo pričati o argumentima, nego ćemo tamo nekoga optužiti da je ovakav, pa ćemo se baviti zašto je on takav, ali nećemo pričati o argumentima, jer kada oni pričaju o argumentima, kada uopće pomisle pričati o argumentima, brzo završe pritješnjeni uzazid. Još ne znamo kada će biti izbori, međutim cijela ova priča, ovo zahtjev oporbe da ti izbori budu što prije, navodi na sljedeća pitanja u kojim formacijama, kombinacijama bi oporba izašla na te izbore i pokušala pobijediti HDZ. Što se MOST-a tiče, vi ste tu već duže vrijeme u koaliciji i savezu sa Hrvatskim suverenistima. S druge strane vidimo opet zov Domovinskog pokreta koji je tu dao neku svoju računicu, kaže mi imamo slične vrijednosti, slične teme kojima računicu se bavimo, koje komunice. U korist desnice. Desnice? Da. Ne, ja mislim da je to u korist... Ne znam, gospodin Penava je rekao da bi mogli čak i do 40 mandata dobiti. Samo malo. Ne, pa vas pitam za komentar. Meni ovo zabavlja, znate zašto? Zašto? Zato što vi ste rekli da je to u korist desnice, a danas je njihov saborski zastupnik rekao da mi ne pripadamo kao MOST desnici. Dakle, oni kao rade u korist desnice i zovu nekoga koga oni smatraju. Odbili. Pa možda ne bi gospodin znači, Dretar to izjavio nekoga, da niste to... Mi ako nekoga odbijemo, mi automatski ne predstavljamo to što jesmo. Dakle, je. To je njihova percepcija. E sad, kako uopće razgovarati s ljudima koji dok jednom rukom pozivaju suradnju, te drugom rukom mlate? Kako surađivati s ljudima koji kažu da će u korist desnice dobiti više mandata protiv HDZ-a, a već su se prije dogovorili s HDZ-om? Ali dajte to razotkrite, na koji način nakon, su se oni dogovorili? Pa vidjet ćete nakon parlamentarnih izbora, vrlo jednostavno. Nama ne pada na pamet služiti kao nečiji tovar kojeg će oni iskoristiti da bi donijeli HDZ-u mandat. Kraj priče. Znači od toga nema ništa. Ono što bih ja njima poručio, hajde ljudi, ako vi se želite okrupniti, te se prvo okrupnite na način da barem vratite one koji su otišli od vas. Znači ušli ste sa 16, završili sa 5 mandata u Hrvatskom saboru. Sa 16 na 5. S vama nitko ne želi razgovarati. Pa ja bih na njihovo mjesto se upitao jednu drugu stvar. Je li u svima drugima problem, ako ja imam problem sa svima, je li stvarno u svima drugima problem ili bi možda mogao biti problem? No, ali rejting je tu negdje. Znači, evo, ne, to je vrlo, vrlo zanimljivo. Ali ono što je, ono što je bitno za istaknuti. Domovinski pokret, vi samo tu tren, ono što je, za treću ono što je poziciju bitno, s možemo. Ono što je, ono što, ja se ne tučem. Pa mislim, to se tako ono što, ono što je bitno za istaknuti. MOST je jedini od jačih parlamentarnih stranaka se dogovorio sa drugom parlamentarnom strankom za zajednički izlazak. Dakle, MOST u tome, ne da nije problem, MOST u tome vidi rješenje. Ali vidi rješenje koje se stvarno, s ljudima koji se stvarno drže svojih riječi. Dobro, dogovorio su se i socijaldemokrati sa HSS-om. To su dvije parlamentarne stranke i dogovorili su već sada suradnju. Naša dobro, Hrvatska. Oni su na koliko posto? Ja govorim o 4 velike parlamentarne stranke. O 4 velike parlamentarne stranke, samo MOST.
Dakle, mi smo dobro, se dogovorili... Dobro, hrvatski suverenisti nemaju sad neki veliki postotak. Da, ja govorim o Mostu, govorim o 4 velike parlamentarne stranke, tko se s kim dogovorio. I samo Most je to napravio. Ostali još uvijek nisu. A neki izgledno nikada neće. Dobro, ali moramo razgovarati o tome što će biti i koje su neke moguće varijante. Dakle, ovi izbori će očito biti neizvjesni i pitanje je tko će moći uopće sastaviti većinu. Bude li tjesan rezultat između HDZ-a s jedne strane i lijevih oporbenih stranaka, gdje je tu Most? Vi kažete da ćete cijelo vrijeme biti upravo, da bez vas nema buduće vlade, ali kakva je to vlada u kojoj će Most sudjelovati? Vlada koja će čuvati obiteljske vrednote, vlada koja će se boriti protiv korupcije, vlada koja će poticati slobodno tržište, među ostalim, vlada koja će držati do apsolutno svakoga građanina. Onaj tko želi bez ikakvih preferencija i koja će poštivati sposobnost, a ne podobnost. Sve suprotno od ovoga što se danas događa. To će biti vlada u kojoj ćemo mi sudjelovati. Ako ne bude zainteresirani za takvu vrstu vlade, onda nećemo sudjelovati. Meni ne pada na pamet sudjelovati u vladi koja dopušta korupciju, koja gazi obiteljske vrijednosti, koja državne tvrtke tretira kao svoj kokošinjac. Ne pada mi na pamet sudjelovati u takvoj vladi. Ako ljudi u Hrvatskoj, ako im nije dosta ovoga zuluma i žele i dalje birati ove iste, pa samo naprijed. Dobro, ali... Dotaknite dno i onda u tom trenutku možda progledate kao ovisnik. A ljudi, ako vam je dosta ovakvih, onda ne morate birati između većeg i manjeg zla. Imate Most. Zašto? Zato što znamo šta se treba raditi, zato što vam cijelo vrijeme govorimo kakve ćemo politike zastupati, zato što pri tome stojimo. Dakle, jesmo li mi mogli jako dobro unovčiti naše fotelje 2015. i 2016. Jesmo. To nije vizija kako mi želimo da se politika odvija u Hrvatskoj. Dobro, vidite li vi tu negdje mjesta suradnje sa ljevicom, centrom? Ako će se držati ovih vrijednosti, dobrodošli su. Dobro, vidimo da bi tu bilo upitna ove obiteljske vrijednosti. Ne bi bile upitne. Amo postaviti stvari ovako. Dakle, mene ne interesira koja stranka zastupa koje vrijednosti. Ono što mene zanima, ja se uvijek vraćam na argumente, koje vrijednosti su važne za Hrvatsku? Koje vrijednosti su temelj društva? Jesu li vrijednosti poput poštenja, odgovornosti, dobronamjernosti, skrbi za druge? Su temeljne vrijednosti? Jesu. Ako su temeljne vrijednosti, onda, dragi ljudi, vi se tome trebate prilagoditi. Nećemo raditi nakaradnu državu. Znači, mi danas imamo problem što su te vrijednosti u našem društvu poprilično erodirale. Znači, a one su vam motor. Znači, one iniciraju naše djelovanje. Ovisno o našim vrijednostima, ovisit će naše ponašanje, naša djela, ono što radimo. Razumijem, dakle, ali tu bi se onda mogao pronaći neki zajednički jezik, barem prema ovome što se komunicira javno iz ovog bloka. Hoće li oni pristati na nešto što je normalno? To nije na meni. Ja znam da ću ja zastupati ono što je normalno i ono što je dobro za državu. I ono što je dobro za hrvatski narod. To ću ja zastupati. A hoće li neko se tome priključiti? Hoće li to prepoznati? Hoće li shvatiti da je to nešto što je normalno? To je na nekome drugome. Dobro, na meni je vrlo jasno poslati poruku ljudima za što će se Most boriti, za što se Most bori cijelo ovo vrijeme. Možete pogledati sve naše politike, sve naše prijedloge. Naći ćete sve ovo što mi govorimo. Naći ćete slobodu, naći ćete borbu za prava ljudi, naći ćete borbu za obiteljske vrijednosti, naći ćete borbu za demografsku politiku, naći ćete borbu protiv ilegalnih migracija. Sve ćete to naći u politikama Mosta, ali za razliku od vladajućih, ne hinjeno, nego autentično. Dakle, ja ne prodajem priču za javnost, a da radim nešto drugo. Meni ne treba netko poput HDZ-a govoriti o Blaženom Alojziju Stepincu, a promicati rodnu ideologiju. Dobro, jasno ste se tu pozicionirali, dakle sad mi se ipak čini da življenje pravih vrijednosti. Dakle, ne može mi netko, i to je jučer jako dobro kolega Raspudić rekao, da oni savršeno se mogu identificirati sa jednim oblikom hobotnice.
na nekoliko razina. A morate znati da hobotnica mijenja i boju. Pa su oni tako sada, za potrebe izbora, malo promijenili boju, sad su malo više plavi, prije su bili malo više crveni. Sad im odgovara zamotati se u zastavu i govori da su oni to. Ali bitno je gledati djela, pa onda ispred njih staviti argumente pa da to pobiju. Sve će na kraju ipak posljednju riječ imati birači i način na koji ste vi poslali svoje ključne poruke za ove izbore. Kandidat za premijera, to još ne otkrivate. Pa kad dođe vrijeme. Mislim, čemu izlaziti? Sad gledajte, mi trebamo kao istaknuti kandidata za premijera, a mi ne znamo niti kad su izbori. Pa šta vas to? Pa kako neće? Pa vi, zašto mi izlažemo kandidata? Izlažemo kandidata, ne znam, za frizeraj ili za izbore. A mi ne znamo niti kad su izbori. Dakle, a to je također jedna simptomatična stvar. A što ćete? Dakle, što ona 10 dana prije izbora? Sad, znate koliko dobro stoji Most? Most toliko dobro stoji da predsjednik vlade, budući da Most dobro stoji, ne može uopće objaviti datum izbora iz razloga što će biti vezan. A zna, ako mi budemo ovako dobro stajali, da se on može pozdraviti. Pa ko se to istraživa? Uglavnom, ono što je zanimljivo... Ne, reći ću, želim konstatirati radi ljudi koji nas gledaju, da mi imamo predsjednika vlade koji ne može reći niti koje ćemo godišnje doba održati izbor. Če to biti u proljeće, će biti u ljeto, će biti u jesen. Mene, da nije tragično, bilo bi komično. Dakle, danas držati, je, ali kad držati... su potegnuli te argument, nabrajao je danas gospodin Mažar primjer SDP-ovih vlada, pa je rekao kad se otprilike raspustio Sabor i nakon koliko su se onda održavali izbori, to je bilo sve unutar nekakvih 30-ak dana. Da nije... Pa dobro, zašto to ni izađe ne kaže? Pa nisu to kao rekao. Ne, rekao je danas na preskonferenciji. Nabrajao je, gospodin Mažar je nabrajao kako gospodin su... Gospodin Mažar predsjednik vlade. Nije. Ja očekujem od predsjednika vlade, a ne od njegovih potrčkala, od predsjednika vlade da izađe i kaže izbori će biti unutar 30 dana od prošlih izbora. Super. Ali mi ne znamo će li biti ni u proljeće, ni u ljeto, ni u jesen. Razumijete da netko drži za ta, kao taoca kompletnu državu, jer je podredio kompletnu državu svom osobnom interesu. Kako se to može drukčije tumačiti? Ja sve što molim, da razgovaramo argumentima. Ne da vi nekoga okvalificirate kao određenog, lošeg, ovakvog i onako, pa se bavite zašto je on takav, nego da razgovaramo argumentima. Dakle, predsjednik vlade treba objaviti dan izbora, mi smo u izbornoj godini. On je rekao je danas izbora, da čemu toliko ne... sada šušur oko toga da će to se desiti u rokovima, da koja vlada bi se išla žuriti, pratiti svoj mandat. Pa neka izađe predsjednik vlade i to kaže. Pa rekao je danas da nema žurbe. Premijer je rekao da nema žurbe. Ali vidite da nije rekao, ali ja vas upozoravam. Pa ja sam shvatila da bi to moglo biti zaista kako... Predsjednik vlade izbjegava reći, jer mu stvari ne idu u prilog. Dakle, i on sad cijelo vrijeme testira kad će on zbog sebe i svoje stranke napraviti izbore, ne zbog države, da je pravde, da je pravice, da mu je stalo do ljudi u državi. On je izbore trebao napraviti prije 3 godine. Znate zašto? Tada su mu počeli ministri završavati po pritvorima i zatvorima. Tada se dobro, dogodila nije, okay, ogroman lom. Pozicija, ali ostali biste mi samo za kraj dužni ovog istraživanja prema kojem Most dobro stoji i to premijer jako dobro zna koje je to istraživanje. Mogu vam jednu stvar reći. Jedan fenomen se veže uz Most, a to je da vam Most uvijek raste pred izbore. Dobro. U pravome smislu. Oni pa kad nas ne znamo uvijek... kad su izbori... Slušajte. Dobro. Znate zašto postoji taj fenomen? Zato što rating agencije u neko normalno vrijeme uvijek pokušavaju Most držati dolje. Most nije nikada bio na nekim niskim granama, ali ga pokušavaju držati dolje. Pokušavaju time utjecati na birače da kažu glas za Most je bačen glas. Ali, budući da se ništa ne događa, budući da ljudi nama vjeruju, kako se približavaju izbori, oni moraju početi izjednačavati ono što je realno, da bi ih ne bi netko jednoga dana optužio kad dođu izbori, kako je Most skočio sa 6% na 12%. Šta ste vi pokušavali raditi? E onda pred izbore, kako oni osjećaju da će doći izbori, onda počinju približavati Most onome gdje Most realno stoji. I onda vidite svaki put pred izbore da Most raste.
Zanimljivo. Evo vidite u svim istraživanjima zadnja tri mjeseca rastemo. Zanimljivo. Ali ste radili svoje istraživanja neka? Svi rade istraživanja. Pa dobro, što kažu vaše istraživanje? Pa pokazat ću uskoro ono što pokazuju i rejting agencije po televizijama. Rastemo. Hvala vam, gospodine Petrov, za danas. Hvala vama.